Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu galeriju. Dubrovački slikar Stjepko Mamić ovaj tjedan otvorio je samostalnu izložbu u Palači Sponza, Mare Fabulas ili Priče o moru. O ovoj novoj samostalnoj izložbi porazgovarat ćemo sa samim umjetnikom koji je s nama trenutno u studiju. Dobar dan. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, nakon što smo vas neko vrijeme pratili po cijelom svijetu što se tiče izlaganja i novih i starih dijela, evo napokon ponovno izložba u gradu. Što nam možete reći, kako je izložbi riječ? Pa, nakon par godina, dobro, bila je i korona i svašta, nakon par godina, evo me, sa zadovoljstvom sam napunio Sponzu. Jest da je bilo malo naporno, ima 50 slika. To je mislim, rekord. Slike su nove moje slike sa mrežama i ribama, naročito sa mrežama koje su postale jako popularne i tako da sam negdje oko Nove godine dobio poziv od gospođe Nikoline Poznjak da izlažem u Sponzi, što sam prihvatio sa zadovoljstvom i onda sam odradio par novih slika koje su tematski povezane sa ovim prije mrežama, međutim boje su inverzne, više nije more plavo, nego more zlatno, žuto, crveno, sad će biti ljubičasto, zeleno. I stvarno je to dalo jedno osvježenje i jednu širinu u toj cijeloj seriji. Prije sam se, onda zapitao sam se zašto sebe limitiram u jednome koluru kad ima puno kolura i to je ispalo jako lijepo. Ljudi su to krasno prihvatili, dobio sam puno lijepih riječi, komplimenata. Baš me i zanimalo, kad ste spomenuli osvježenje što se tiče inverzije boja, koliko mislite na publiku, koliko mislite na sebe pri izradi dijela, koliko je vama to bilo nekako možda oslobađajuće imati neko još novo kreativno područje na kojem se možete izraziti? Pa stvarno oslobađajuće, jer ja inače kad slikam, znači nema nikakve pripreme, nekih skica, ja uzmem platno, špatulu i slikam, to je jedna totalna sloboda. Počne jedno, završim drugo, nebitno, to se mijenja u hodu, a ove inverzne boje su poveznica sa drugim stvarima što sam radio, to znači jedna lijepa suradnja sa modnom dizajnerkom iz Rima, Slađanom Krstić, koja koristi moje materijale na svili, na svojim što napravi modelima, maramama, vestama i tako dalje, pa sam onda na nekim stvarima su preslik na svili originalne slike, a na nekima sam neke slike manipulirao u Photoshopu, tako da slika koja je bila crno-crvena ispala je zelena-bijela i tako. To je isto jedna predivna igra, a mogućnosti su neograničene. I evo sad ste spomenuli još jednu i međunarodnu suradnju, zapravo izlaganja po Europi, pogotovo smo u ovoj samoj misiji spomenuli Pariz nekoliko puta. Kakav je osjećaj ipak izložiti opet radove u gradu, pogotovo zato jer je riječ o kombinaciji starih radova koje ja vjerujem ljudi već jako dobro znaju, do nekih novih koje ne znaju, ali ja vjerujem i prepoznaju po stilu? Pa pazite, uvijek je zadovoljstvo. Bilo bi najljepše svake godine, ali se i ne stiže zadovoljstvo u gradu, a naši sugrađani dragi to cijene i drago im je to vidjeti, ali su i, vjerujte mi, oštri kritičari prema tome. Oni znaju da ja kad nešto radim, da se ja tome baš posvetim iz srca, tako da nema prazno platno, dvije linije i reći evo ti sliku, ne. Moje slike su kompleksne, dosta se na njima izgubi vremena, u puno slojeva, 30-50 slojeva i puno detalja. U detaljima je ljepota, u prelomima boja, s jednoga kantuna slika je zlatna, s drugoga kantuna je postala tamno smeđa, samo kut gledanja mijenja sliku, tako da
mnoge slike imaju u stvari taj neki interaktivni dio. Jednostavno vi gledate s jedne bande, ona vam nešto kaže, s druge se promijenila. I eto, to je ta moja tehnika koja je baš, dobro, malo je drugačija, ali ljudi je vole, ja isto tako volim. Kada je riječ o tom interaktivnom elementu gledanja slike iz drugog kuta gdje se ona pomalo i mijenja, je li nekad iznenadite i sami sebe ili je sve planirano? Ne može se planirati, nekad i ja budem iznenađen u pozitivnom smislu i kažem wow, ovo je baš ispalo super. Tako da je bilo i Sponza je divan prostor. Zahtjevan prostor, pazite, to je renesansna ljepota i kamen koji može spojesti sve. Ali eto, lijepo se uklopilo i na samom otvaranju te slike su baš onako bljesnule. Ali sutradan, kad sam došao po danu, po sunčanom svjetlu, to je dalo još jednu ljepšu dimenziju tih boja. Tako da, eto, pozivam, dođite, pogledajte i po danu i navečer, pa da vidite razliku. Baš me to i zanimalo, Sponza je stvarno prostor koji može progutati slike, ako se tako, dok je ovdje stvarno izgleda da je riječ o suradnji prostora i slika. Je li vam draže tako izlagati u nekom povijesnom okruženju ili možda mislite da je nekad i lijepo imati ne prazne zidove modernih galerija koje su baš namijenjen prostor za to? Pa, pazite, uvijek je ljepše negdje gdje ima ono što se mi kaže ima dušu. Ali treba se onda skladno, ponizno uklopiti u to i onda to ispadne lijepo. Tako da isto sljedeće godine, znači ova izložba će ići u Francusku i bit će predstavljena u jednom krasnom povijesnom zdanju. To je stari mlin gdje se nije mljelo žito, nego se pravio laneno platno. I od to laneno platno se upotrebljavalo i za slike. Tako da i tu ima jedna divna poveznica, a ta izložba je u sklopu kulturnih događanja za vrijeme olimpijskih igara uvrštena je u taj kulturni olimpijski program i trajaće 2 mjeseca. I jučera sam dobio katalog tih kulturnih događanja za sljedeću godinu i već je moja slika tamo, ova zlatna mreža je u tomu katalogu. Eto, kad smo se opet dotaknuli vanjskog svijeta, spomenuli ste koliko su ovdje u gradu ljudi znaju biti jako dobri kritičari. Jasno je zašto je vama česti motiv more, vezano za vaš život, ali niste jedini u gradu, ima puno ljudi koji su inspirirani naravno morem, obalom, tako da ja vjerujem da stvarno morate posebno pristupiti tom motivu, da se on ističe i da bude nekako izdvojen od svih drugih koji također su inspirirani morem. Pa, ljepota je što svak može uzeti dio toga mora i obraditi ga na način koji njemu odgovara, a moje slike su možda malo drugačije, malo više kolura ima. Normalno svak ko radi sa nekim svojim viđenjem, pristupom. Ribarska mreža jest ribarska mreža, ali u ovo današnje vrijeme mi smo toliko umreženi u nekim mrežama i nekim kontrolama, tako da mi se para da su one ribe umreže u stvari više ljudi nego ribe. Ali to je svijet takav koji dolazi. Meni je bitno, ja uvijek, znači od početka nisam ništa promijenio, ja svaku sliku radim od srca, za sebe i to ljudi prepoznaju. Evo sad već nije ni 2 dana izložbe, već 2 slike, 2 mreže, jedna ide za New York, druga ide za Norvešku. Ali dobit će tek nakon ove izložbe u Francuskoj. Što znači da i međunarodna publika prepoznaje tu ljepotu unatoč tome što je vjerojatno riječ o ljudima koji ne žive ovdje. A tako je, jednostavno ovi su rekli ne želimo mi to
propustiti bez obzira na izložbe, jer izložbe, znači prvo Art Capital u veljači, znači slike su prihvaćene, bit će na salonu francuskih umjetnika i ne mogu ja sad te slike povući nazad. Ali su rekli ne želimo rizikat da ta slika nestane, ne. A to je ovo, jako lijepo. I vidim na otvaranju spomenuto posebno da je izložba i posvećena gradu, njegovim ženama. Je li te inspiracije ljudi kojima su izložbe posvećene ili se mijenjaju tijekom izrade radova, ili to nešto o čemu razmišljate i prije? Pa recimo ova moja suradnja u modnome svijetu, znači ove godine sam bio na Fashion Weeku Alta Roma, gdje su predivno prihvatili te kreacije, jer boje su, to na svili krasno izrađeno u Firenci. To je taj, moda isto dio normalne umjetnosti i sad sve te nježne, lijepe boje, to je taj moj neki, što bi se reklo, ženski dio, namijenjen našim dragim ženama i zahvaljujem se starim i budućim manekenkama, našim curama i gospođama koje su to lijepo iznosile. Bilo je kišno vrijeme, tako da nisu mogle hoditi po sredini, bilo je mokro, ali isto su i one same bile jako zadovoljne i to je krasno figuralo. I mislim da ćemo u nedjelju 10.9. popodne opet to ponoviti, tako da evo, ko hoće doći, šesura nekad može doći, a te će se kreacije moći nakon 11. vidjeti u butiku Anside na Babinom kuku, jer oni to tamo, moja draga prijateljica Jasna, to drži i ona isto involvirana kao kreator u tu modu dugo godina. Ovo su vrlo unikatne stvari. Nije to rađeno u nekoj seriji za prodaj, ne, to je baš rađeno za Fashion Week i baš je ljepota u toj unikatnosti. Ali znači da bi mogli vidjeti vaše, ajmo reći, dizajnove na Stradunu negdje, ne znam jeste li ih već možda i vidjeli negdje ovako u prolazu? Pa nadam se da će se vidjeti u prolazu, ima i manjih detalja kao neke marame, muške, ženske, unikatne, univerzalne i tako. Znači izložba otvorena do 11. rujna, znači dan prije nas čeka možda ponovno modna revija. Da, mislim da će to biti, dobro, opet sve zavisi od vremena, ali mislim da je to dogovor neki za 6 ura popodne i tako. Hvala vam puno na razgovor. Hvala vam. Hvala i vama, dragi gledatelji. Izložba Priča o moru otvorena je, kao što ste čuli, do 11. rujna. Mi idemo na kratki predah, onda se vraćamo još jednom zanimljivom razgovoru.